A u sezoni dodatan posao vatrogascima na požarištima su od Istre pa sve do Dinare i dalje gore dva požara na širem kninskom području. Naselja su obranjena na brdu Oton gdje je vatra doslovno prošla između kuća. Vatrena fronta po planinskim vrhovima Dinare i na granici s BiH sada je prioritet vatrogascima. Čeka se pomoć iz zraka, ali ne samo od kanadera. Nikolina Radić. Kroz Oton, Bender i druga naselja ispod brda Oton jučer je prohujao požar, ali velikim naporima vatrogasaca kuće su spašene. Nama je najvažnije da smo u toj jednoj haotičnoj situaciji koja je nastala veoma brzo i na velikoj fronti uspjeli doći u poziciju da nema ugroženih stanovnika. U stvari bilo je ugroženih, ali nikom nije falila dlaka sa glave. U požaru koji je zahvatio više od 1000 hektara stradalo je nekoliko kilometara dalekovoda, pa sva naselja nemaju struje. Nemaju sva naselje struje, niti je to moguće. Naselje sudari, boga mi možda i koji dan. Jedan dio nema načina već da ljudi ručno odnesu te bandere i da ručno iskopaju rupe i da ih postave i da na njih postave kablove. Prema tome, u tom dijelu naselja možda za 3-4 dana. Drugi veliki požar na širem kninskom području je na Dinari, iznad poligona Crvena zemlja. Fronta je razvučena na nekoliko kilometara, gori po planinskim vrhuncima i realno je da će prijeći granicu. S bosansko-hercegovačke strane planine Dinara je potpuno u dimu. Ovdje na području općine Bosansko Grahovo se itekako osjeća u zraku miris paleži. A vatrogasci s druge strane granice teško da mogu pomoći jer ih gotovo i nema. Kada je prije 2 godine požar krenuo s njihove strane prema Hrvatskoj, gorio je čak mjesec i pol jer je područje nepristupačno, a vatrogasna infrastruktura nerazvijena. Pa nemoći se, možemo izići sa ovo vozilo, tu možemo sa njim i 4 do 5 ljudi. Imamo 3 vozila na raspolaganju, znači to je cisterna vatrogasna sa 12.000 kubika i 2 navalna vozila. Od ta 2 navalna vozila nisu registrovane. Znači, zašto nisu? Ne možemo ih registrovati zato što nemamo stalne prihode, nismo na budžetu općine. Siromašna općina teško sama može razviti adekvatan sustav zaštite od požara ogromnog planinskog područja, pa se nadaju da će se Park prirode Dinara protegnuti i na bosansko-hercegovački teritorij. Bosansko Grahovo je već unazad nekoliko godina, ja mislim čak ima i 7-8 godina, donijela odluku o proglašenju zaštićene zone Dinare. Na Livnu je, na gradu Livnu je sada ostala ta inicijativa da i oni donesu da bi ušli u čitav taj program. Ako Dinaru proglasimo zaštićenom zonom, svi ćemo imati interesa. To je izvorna inicijativa Šibensko-kninske županije koja je spremna i financirati projekt dokumentacije za proglašenje dodatnog zaštićenog dijela Dinare. Na taj način bi sigurno mogli povući značajna financijska sredstva iz Europske unije, jer to su prekogranični projekti i oni pokazuju baš ono što Europska unija i želi vidjeti, ali s druge strane to je nama nasušno potrebno, jer planina, živi svijet planine, te ova voda ne poznaju naše administrativne granice. U tom slučaju bi se mogao formirati nadzor područja i izgraditi sustav s adekvatno opremljenim vatrogascima.